Prevu je zasjedalo predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Prihvaćena je informacija Ministarstva vanjskih poslova o kandidaturi naše zemlje za nestalno članstvo u Vijeću sigurnosti Ujedinjenih naroda 2010. i 2011. godine. No članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine nisu postigli konsenzus oko tačke dnevnog reda o boravku predsjednika Srbije Borisa Tadića u Bosni i Hercegovini. Naime, Komšić i Silajđić su podržali odluku da se zbog načina organizacije i realizacije te posjete uputi protestna nota Srbiji, ali je zbog nedostatka konsenzusa razmatranje te odluke po automatizmu odgođeno za narednu sjednicu. Član predsjedništva iz Republike Srpske Nebojša Radmanović izrazio je žaljenje što je, kako se navodi u zvaničnom saopćenju, jedan društveno koristan događaj iskorišten za verbalni napad na Republiku Srpsku i podgrijavanje neprimjerene retorike prema susjednoj državi, što nikako ne doprinosi dobrosusjedskim odnosima.